I eto je gotovo. Zakucala nam je jesen koja je stigla danas. A kakvo nas vrijeme očekuje narednih mjeseci, otkrio nam je pulski meteorolog Mario Grabar. Trava je još uvijek zelena, lišće je još na stablu. Ništa osim blagog pada temperature ne govori da je danas, odnosno sutra, prvi dan jeseni. Naime, jesen ove godine stiže nešto ranije. Večeras su 20 sati i 11 minuta kada se događa ravnodnevnica ili ekvinociji. Znači, sunce prelazi na nebeskom ekvatoru na južnu hemisferu i kod nas započinje jesen, a to govorimo o astronomskom početku jeseni. Što se tiče meteorologa i klimatologa, je ljeto završilo 1.9. Naime, ljeto se računa po klimatološkim podacima od 1.6. do 1.9. Znači, po jednim pokazateljima ljeto je već završilo prije 20 dana, a po drugim tim astronomskim pokazateljima ljeto završava večeras. Meteorolozi za sljedeće dane najavljuju lijepu jesen, uz obilje sunčanog vremena, topline i uvjeta idealnih za radove na otvorenom, šetnje, berbu gljiva. Prva promjena vremena ipak se očekuje već početkom idućeg tjedna, kad će ponovno doći do naoblačenja, očekuje se ponovno malo kiše, ali će onda i opet do kraja mjeseca biti opet dosta lijepo, tako da sa 9. mjesecom možemo biti zadovoljni. Temperature nisu ljetne, ali ima dosta sunca, vrijeme je dosta stabilno i ljudi sigurno mogu biti zadovoljni jer mogu obavljati sve poljoprivredne poslove koje imaju, jer praktički je kiša bila ono malo nešto jedan dan i sad možda u ponedjeljak još jedan dan, znači sve u svemu rujan uz 2-3 kišna dana, to je svakako ljepše čak i od prosjeka. Osvrnuli smo se i na ljeto iza nas, koje je bilo izrazito vruće, suho, sunčano. U tijeku protekla 3 mjeseca bila su čak 84 sunčana dana i 2 kišna, te je zabilježeno preko 1000 sunčanih sati. U ta 3 mjeseca ovdje na području Pule palo tek nešto malo više od 50 litra kiše. To je izuzetno malo i to spada među najsušnija ljeta koje su uopće zabilježene na ovom području. Jer bi tijekom ljeta po prosjeku trebalo pasti negdje od 150 do 200 litara. Znači, ove količine 50 litara za ovako visoke temperature može se reći da su gotovo zanemarive, tako da je zabilježena jedna duga i jaka suša kojih je posljednjih godina bilo puno, ali ova godina je možda čak među najsušnijima koje su uopće zabilježene na ovom području. Kišni period očekuje nas u listopadu i studenom, dok ćemo u bližem periodu uživati u ugodnom jesenskom vremenu sa dnevnim temperaturama oko 25 stupnjeva, a noćnim oko 15 stupnjeva Celzijusa. Jesen stiže, dunjo moja, ne miriše više cviće, zumbulale i jorgovane.